Moraš skupiti sve, slavna Pokemon fraza koje se drži i Antonio, a pomoć aplikacije na pametnom telefonu skuplja ih u stvarnom svijetu. Evo ga. Kliknut ćemo prstom na ovu tu ikonu i pokušati kad se smanji krug zapravo baciti lopticu. Ali evo, uspjeli smo. Obožavam Pokemone, od malena kad sam gledao crtić, onak mislio sam si da taj svijet stvarno postoji, da ću nekada kada budem stari moći otići u taj svijet i loviti Pokemon. Aplikacija Pokemon Go koristi vašu lokaciju te stvara mapu koja se temelji na stvarnom svijetu. Tako Pokemone možete skupljati na ulicama svoga grada. Do sada je prešao oko 10 km. Hodam istim ulicama, sve isto dosadno. Sad s Pokemonima imam razlog zašto se šećem još dalje i dalje. I nije jedini. Facebook stranica koja okuplja obožavatelje u Hrvatskoj svakim danom ima sve više lajkova. Administratori odgovaraju na brojne upite. Gdje mogu loviti Pokemone, gdje mogu pronaći Pokelopte, što se dogodi kada Pokemon umre. Iako službeno nije dostupna u Hrvatskoj, brojni korisnici našli su način kako je skinuti, pa se tako pokemoni skupljaju diljem zemlje, što može dovesti do nenadanih situacija. Tako su u klinici Vrapče saznali da je njihova bolnica u Pokemon svijetu vježbalište. Mnogo puta čuli smo da bolesnici dođu k nama na lječenje napuniti baterije za svakodnevni život. Novo je to da nam u bolnički krug dolaze Pokemon Go treneri napuniti levele svojim Pokemonima. Ravnatelj bolnice poručuje kako za su nisu imali nenadane posjetitelje, te da je sve svačeno kao šala. Našalio se i HGSS. Na službenom Twitteru zamolili su turiste da ne traže pokemone na Biokovu i Velebitu.